Ovaj smo tjedan bolje upoznali Darinka Kosora, novog predsjednika HSLS-a. Otkrio nam je kako se odlučio za politiku, što misli o sestrični Jadranki Kosor, te hoće li na idućim izborima izabrati nju za koalicijskog partnera ili prijatelja Zorana Milanovića. Kazao nam je kako i u društvu supruge pogleda lijepu ženu, ali i kako su sponzoruše itekako u društvu političara. Evo, je li dolaskom na čelo HSLS-a ispunjen vaš najveći san ili imate još nekih ambicija? Pa jedan od snova ovih političkih je sigurno ispunjen, no moji najveći snovi su ispunjeni kad sam dobio sina i kćer. Kakav je osjećaj biti bratić od Jadranke Kosor? Da li to znači da vam je ona kao koalicijski partner možda bliža nego recimo Josip Friščić? Ja o Jadranki Kosor kao političarki mislim sve najbolje. Ja sam tek prije mjesec i pol dana postao predsjednik stranke i ovu koaliciju sam naslijedio Đurđa Adlešić koja je bila predsjednica prije mene i koja je izabrala koaliciju s HDZ-om. I što sad recimo na sljedećim izborima vi odlučite koalirati sa SDP-om? Da li bi imali osjećaj da birate između sestrične i SDP-a? Jadranka Kosor je moja sestrična, a Zoran Milanović je moj prijatelj iz djetinjstva. Išli smo zajedno u osnovnu školu Marin Držić u Trnju. Znamo se jako puno vremena i dobri smo prijatelji, tako da će odluka biti teška. Jel znate napraviti dobru grudu? Ne, to će Andreja potvrditi. Ako je pogodim u kapicu. Andreja je glasnogovornica. Glasnogovornik. Ovo je jedinstveni primjer. Ili smijem ja, jer mi dopuštate da ja pogodim? Ovo želim već mjesec i pol dana, od kad sam predsjednik, da si je za grudom malo. Imate nekakav hobi? Kako se opuštate u slobodno vrijeme? Imam, ne koristim ga u zadnje vrijeme puno, a to je košarka. Inače, kao klinac sam prosto igrao košarku, tako da mi je to još do danas ostalo. Znači niste ljubitelj onih fancy sportova, golf, tenis? Ne, nikad nisam igrao golf, a tenis možda 3 puta u životu. Ovako djelujete dosta mirno. Što vas može izbaciti iz takta? Što vas najviše iznervira? Pa, najviše mi izbaci ljudi koji vole lagati, koji vole krasti, koji vole bez rada ostvariti puno novaca i tako. I koje su onda metode opuštanja kad ste ljuti? Metode opuštanja da onda kad me neko nešto pita kažem istinu. Mnogi ljudi prešućuju istinu jer se boje da imaju neke posljedice radi toga. Meni je govoriti istinu prava metoda opuštanja. Jel idete na skijanje? Pa idem povremeno. Ove godine ne idem radi posla, a prošle godine sam bio. I kakav ste skijaš? Loš. Loš, iskreno. Loš. Kolegice su mi u redakciji rekle da imate jedan adut, a to je izgled. Da li računate na taj adut na izborima? Pa evo sad smo imali predsjedničku kampanju, imali smo jednog kandidata koji puno računa na izgled, a osvojio je tek 4. mjesto. Pa nisam baš siguran koliko je to prednost, a koliko je to otegotna okolnost. Ovako kao istaknuti političar, vjerojatno ste se možda ponekad susreli s nametljivim ženama. Ima li toga? Ima li sponzoruša u svijetu politike? Pa ima, ali mene nekako zaobilaze. Ja sam dosta povučen, većinom kad završim politički posao idem kući ili se družim s prijateljima, pa rijetko dolazim u tu priliku. A smijete li pogledati na ulici lijepu ženu kada ste u društvu svoje supruge? Ili to onako kriomice napraviti? Pa ja volim pogledati lijepe žene. Kad sam u društvu sa suprugom, to radim diskretnije. Je li uvijek imate ovako dobre odnose sa svim svojim kolegama? Pa ne znam, nešto sam predobar prema njima od kad sam predsjednik. Vidim, sad gađate ih. U ovoj godini sam odlučio, bio malo oštriji.